je 210 milijardi eura zaplijenjene imovine Ruske središnje banke. Američki ministar obrane Lloyd Austin tijekom posjeta Kijevu najavio je paket pomoći Ukrajini od 400 milijuna dolara. Taj bi se novac trebao upotrijebiti za vojnu opremu, streljivo i oklopna vozila. Mađarska, Slovačka i Srbija nastavit će zajedničke napore kako bi stavile pod nadzor nezakonite migracije u zemlje Europske unije, ali će im za to trebati više novca, poručili su čelnici tih zemalja na sastanku u Slovačkoj. Srbijanski predsjednik Vučić rekao je da je u Srbiji ove godine 80% manje migranata nego lani. Domaćin sastanka slovački predsjednik Fico borbu protiv ilegalne migracije nazvao je najvažnijom zadaćom. Mađarski premijer Orban smatra da bi rješenje moglo biti središnje točke ili takozvani hotspotovi postavljeni u posljednjim sigurnim zemljama za migrante, primjerice u Africi. Austrijski predsjednik van der Bellen dao je mandat za sastavljanje vlade do sadašnjem kancelaru i predsjedniku drugoplasirane narodne stranke Karlu Nehameru. Odluku je donio nekoliko tjedana nakon parlamentarnih izbora na kojima je najviše glasova osvojila krajnje desna slobodnjačka stranka. No njezin predsjednik Herbert Kickl nije mogao pronaći koalicijsku